Slušajte, pojma nemam što mi hoćete reći. Ja imam dogovor sa doktorom Kunićem, molim vas, nazovite ga. Doktor Kunić, molim vas, ovdje je gospođa... Molim vas, bez imena. S kojom ima dogovor? Gospođa bez imena koja ima s vama dogovor. U redu. E, Veljko. A da, ovdje ova gospođa... Si bila s Mežuranić. Halo, znam, rekla si mi 5 puta da si bila. Šta me briga, bila, di bila. Doktore. Ma da, ovdje gospođa koja je bila s Mežuranić, pa više nije, pa ne zna ni ona kad je prestala. Da. Dobro, ambulantu, dobro. Kaže, doktor, da idete kod njega u ambulantu. A gdje je to? Kroz vrata, prva desna. Hvala lijepo, gospodine... Šemsudin. Bio i ostao Šemsudin.